Na red da se predstavi u sklopu programa 27 susjedstava Europske prijestolnice kulture stigao je i Lovran. Općina koja se na manifestaciji pod nazivom Pretvorit ću te u drvo lovora odlučila predstaviti instalacijom oblaka smještenom u starom gradu. Jedna od glavnih ideja ovog susjedstva Lovranu je da se stavi naglasak i da se napravi nešto u starom gradu. Kažem, htio sam reći revitalizira, ali ljudi žive u stari grad, u Lovranu živi, ali je prekrasan. I masu ljudi izvana, ali iz okolice Lovrana, iz Primorsko-goranske županije, a i ostatke Hrvatske, ajmo to tako reći, ne znaju koliko je stari grad lijep i atraktivan i lijep za šetnju i te ulice pričaju priče. Instalaciju je izradila svjetski poznata slovenska umjetnička skupina Svetlobna gverila. To je jedan kolektiv umjetnika, svačime se bave, mislim, po vokaciji su arhitekti, dizajneri svjetla, tehničari i tako dalje. Njihov medij je svjetlo i oni idu okolo po svijetu, po Europi i sudjeluju na različitim festivalima koji se bave svjetlom i proizvode, produciraju različite ovakve momente, ali svjetlo je, kako bih rekao, jedan ono, naglasak je na svjetlo. Kako bih rekao, moment u kojem smo u Lovranu dobili mogućnost da ih dovedemo ovdje, smo ono, obje ručke smo prihvatili tu šansu i rekli ajmo to raditi. Bilo je malo vremena i to, ali oni su veliki profesionalci, kreativci, tako da smo se brzo složili oko lokacije. Treba reći da su ove oblake izrađivali ljudi iz Lovrana i okolice na radionici koja je bila u staroj stolariji. Tako da cijela priča ima jedan ovaj, međunarodni, a opet lokalni moment. Ideja slovenskih umjetnika je bila postaviti jednu lokaciju u starom gradu koja je relativno frekventna, gdje se prolazi, gdje se stvari događaju, tu su nekakvi restorani gore i tako dalje, pa da ljudi u svojim šetnjama zalutaju ovdje i dožive taj jedan moment sa oblacima. Pod novim oblacima, Lovrancima je iz ruku predstavnika Malinske uručena vremenska kapsula s porukama građana. Mi smo dugo mislili, nešto smo smislili, vi ćete sigurno sam već sa tome i razmišljali. Ovdje jedna sitnica iz Malinske, vino slobodno popite za 100 godina kad budemo otvarali kapsulu, ja ću donesti novu bocu. Tako da, evo. Drago mi je da u ovim potpuno nemogućim uvjetima da smo uspjeli do kraja izgurati ove predviđene programe i mislim da na neki način koliko su to uspjeli prilagoditi novim uvjetima, s obzirom da su instalacije i na otvorenom i programi se odvijaju na otvorenom, da će zaista kroz narednih mjesec dana puno ljudi moći u tome uživati i posjetiti. Dio programa bilo je i predstavljanje izložbe Folium Lauri Perforatum 2 umjetnika Vladimira Guca, na kojoj skrivene poruke listova lovora progovaraju u svjetskoj ekološkoj krizi. Od Lovranaca sam puno očekivao i puno smo dobili. Oni su bili aktivno susjedstvo i kroz Lungomare i kroz 27 susjedstava. Vidjeli smo se na proljeće na onoj prekrasnoj instalaciji Lovranskoj dragi. Danas opet puno toga napravili. Mislim da su oni jedni od onih kojima virus gotovo i da nije zasmetao. Ja im na tome čestitam. S njima puno surađujemo i kroz druge projekte. Primjerice, povežimo se baštinom i to zapravo pokazuje ono što stalno ponavljam, nema velikih i malih. I Rijeka i Lovran mogu puno napraviti zajedno. Svi živimo ovdje u istom ovom pjatu, u ovom našem zaljevu i bez obzira na sve teškoće veselim se godinama koje su pred nama. Ova 2020. je trebala biti nekakav vrhunac. Nije uspio biti onoliki vrhunac koliko je trebalo, ali ima života dalje i suradnje i kulture i Lovranci će u tome sigurno biti bitni. Kako vam se sviđa njihova instalacija? Čujem da ste je već pogledali. Da, prošao sam, bio sam s obzirom na neka privatna poznanstva upoznat sa instalacijama i dok su ih izrađivali i oko toga su angažirali i susjedstvo i djecu i prijatelje tu iz Đira, tako da je to baš pravi jedan, što se kaže, participativni projekt, to je popularna riječ, oni su stvarno to odradili kako treba, uključili su zajednicu, to izgleda jako dobro i nadam se da će ne samo Lovranci, nego i ljudi iz okolice i turisti to doći vidjeti. Odluka da se u projekt Europske prijestolnice kulture kroz program susjedstava uvrste i okolne sredine pokazala se uspješnom. To je bila bitna odluka, nije bila laka, zato što je
realno je puno lakše raditi kad ne moraš ostvarivati jako puno suradnje, jako puno sastanaka, komplicirana slaganja budžeta, pa nešto grad, pa nešto županija, pa nešto lokalna zajednica. Puno je radnih sati bilo angažirano da se to desi, ali kao što ste sami rekli, pokazalo se da je to pun pogodak, ima puno relativno nevidljivih, jako kreativnih, jako vrijednih ljudi u tim malim zajednicama. Ja vjerujem da su nekakvi reflektori i prijestojnice kulture im dali sad pravi značaj i sad je samo bitno ono što sam spomenuo, da i dalje budu aktivni, da svi skupa nešto smišljamo i mislim da će baš zato godine pred nama biti jako dobri. Zadovoljna viđenim bila je i direktorica Rijeke 2020 Irena Kregar-Šegota. Pa to je bila ideja od samog početka, znači da Europska prijestolnica kulture se proširi do samih granica Primorsko-goranske županije i u tome smo uspjeli i kroz programski prava za 27 susjedstava i kroz Lungomare Art. Susjedstva su pogotovo, ja bih rekla, gotovo jedan eksperiment. Kroz susjedstva su se uključile zajednice kao što je Lovran, koje su već poznate, dakle to su mjesta koje imaju svoju iznimnu kulturu, iznimnu baštinu, turistički su prepoznate. Međutim, otvorile su se kroz program Europske prijestolnice kulture, bile spremne za još jednu dodatnu inovativnost, otvoriti se novim umjetnicima, umjetnicima izvana, partnerima iz inozemstva i na jedan novi način interpretirati ili prezentirati ono što postoji u njihovim zajednicama. Znate, su bili iznimno aktivni i uključili su se u više programa, programskih pravaca. Tako je, kao što sam rekla, oni su i u 27 susjedstava i u Lungomare Art, naime u Lovranskoj Dragi postavljena je iznimna suvremena umjetnička instalacija Davora San Vincentija koju svakako treba posjetiti i koja evo na poseban način još obilježava to bajkovito mjesto. Podršku Lovranu dala je i Primorsko-goranska županija. Nama kao županiji uvijek je bio vrlo važan cilj i misija u Europsku prijestolnicu kulture uključiti što je moguće veći broj općina i gradova s Primorsko-goranske županije. Zato smo i dali podršku upravo u ova dva programska pravca. Ovoga puta partneri iz inozemstva su izostali, jer irski glazbenik Andris de Stijk, čiji je nastup najavljen, nije stigao u Lovran, no uspješno ga je zamijenio domaći trio Čo Mona. Uz projekte povezane s Europskom prijestolnicom kulture, Lovranci su uspješno organizirali i manifestaciju Jesen u Lovranu, iako je zbog pogoršane epidemiološke situacije izostala tradicionalna marunada. Odmah smo htjeli da stvari budu na čistom. Znači, marunada je otkazana. Zašto? Jer ako bi išli nešto pod imenom marunada organizirati, tada bi doveli do toga da bi puno ljudi došlo i bilo na kraju razočarano, jer tradicionalni program je, nažalost, morao izostati. Kada smo sve odvagnuli, način na koji smo mogli eventualno to održati uz zadovoljavanje svih propisanih epidemioloških mjera, tako je, program bi izgubio svoju draž. U principu jedna marunada se svodi na jedno bezbrižno druženje, ples, zabavu, pjesmu, koncerte koje nije bilo moguće na taj način organizirati. Ali isto obilježili smo je, gdje smo omogućili ljudima, uzgajivačima maruna, prodaju svojih proizvoda u Lovranu i ponovno uz poštivanje strogih epidemioloških mjera napravili smo puni listopad različitih događanja i sva su bila posjećena evo, u onoj sigurnoj mjeri. I bez marunade, Lovranci su uživali u jesenskim manifestacijama, ali i ugodnoj glazbeno-kulturnoj večeri predstavljanja susjedstva, na koju će ih još mjesec dana podsjećati atraktivna instalacija Oblaka u Starom gradu.